proroštvo Isusa Krista vezano za izbore u Hrvatskoj. Da, dobro ste čuli. Davno u kazanju Isus Krist je rekao da će Hrvatska, ako zaista prigrli Boga, biti jedna od rijetkih zemalja nad kojom neće doći crni oblak. Crni oblak predstavljaju one ljude koji svjesno ili nesvjesno zapravo služe zlu. Svojim namjerama, nakanama, oni su zapravo, možemo reći slobodno, zarobili kršćanstvo. I danas imate brojne stranke koje zarobljavaju kršćanstvo. Koje javno priznaju stvari koje bi oni odobrile, koje nisu sklopu sa Isusom Kristom niti njegovim naukom. Ali mi u saboru imamo jednu osobu koja je tekako zastupa Boga, Isusa i Gospu, Vidović Krišto. Tako je. Neću vam govoriti za koga glasovat na izbore, činite to prema vašoj savjesti. Ali ako ste samo malo gledali sabor unazad šest mjeseci, Vidjeli ste da su doneseni brojni zakoni koji ne idu u korist čovjeku koji želi dostojanstveno živjeti sa svojom plaćom. Mali je broj ljudi koji izlazi na izbore jer, kao što smo navikli ja sam, što god zaokružiš isto je. Sve se opet događa po starome, ako ne i gore. Ni pošto ne usuđujem trenutnu vlast, niti ću ikoga spominjati, nazivati, ogovarati u ovom videu. Ne. Tu smo da molimo za trenutnu vlast i za novu vlast. Kakav narod takva i vlast, česta je uzrečica. Ako zaista pobjedi kršćanin na izborima, onda znamo da je narod napokon spoznao Boga. Ali ako pobjedi opet ona ista imena koja su godinama vladala, onda nažalost možemo reći da će sve više ili manje ostati po starom. No i tada pozivam na molitvu. Da zaista već jednom kršćani krenu na glasovanje. Prije sam i sam kao mlada osoba mislio, ma svejedno je to se mene ne tiče no sada kada sam stariji itekako vidim da politika utječe na moj život na moju zaradu na moje zdravlje na moj osobni privatni javni život i na sve moje ostale okoline jer to je moja država to je moja domovina no, još, vide, no, još više vidim kako to utječe na ljude oko mene koji odlaze koji su nezadovoljni koji gube vjeru i narod koji gube vjeru u svoj narod stoga pozivam i ovim glasom svojim da zaista glasujete za onog, to je za onu osobu koja je kršćanin. Za onu osobu koja će napokon osloboditi Hrvatsku od tog crnog dima, od tog crnog oblaka kojeg Isus davno u kozanju najavio da će se nadvit nad Europom, no da na Hrvatskom neće moći pobjediti. Crni oblak predstavlja one ljude koji su svjesno ili nesvjesno povezani sa zlim i njegovim radnjama. Stoga ako zaista pobjedi osoba kršćanin, Osoba koja voli Boga jezikom i dijelima svojim to može potvrditi. Onda će zaista Hrvatska biti oslobođena. Onda će nad Hrvatskom zaista doći vedro nebo. Ali moramo i mi sami napokon napraviti ispit savjesti. Ispit savjesti i reći volim li ja Boga, živim li ja za Boga, mijenjam li se ja u srcu ili živim samo za sebe. Da li ja Bogu zapravo pod navodnicima vežem ruke i koristim ga samo kad meni treba kao trgovinu ili ja živim Boga u dobru i zlu, onako kako i treba. Da li ja zaista volim Boga unatoč od svojim okolnostima ili ga volim samo kad je meni dobro? A mnogi, nažalost, kad im je dobro, zaboravljaju na Boga. I sjeti ga se te kada su bolesni ili u potrebi. Hajdemo slaviti Boga. Hajdemo ga živjeti u dobru i u zlu. Hajdemo ga slaviti i još više se moliti za čisto srce svih nas. Nipošto ne želimo suđivati ni jednu vladu. Treba moliti za vladu, treba moliti za svećenike, treba moliti za političare, za sve one koji su uključeni u rad svoga naroda. Molimo također za sva srca ljudi, pogotovo mladih, jer izlaznost je jako mala, da se napokon probudi svijest, da se ni pošto ne glasa za one koji žele, hajdemo to blago reći, zarobiti svoj narod. Evo, samo ću taj izraz koristiti, mogao sam daleko ići dalje, ali neću. Stoga ja vas molim, draga Hrvatska, u idućih mjesec dana su izbori, pa dajte već jednom probudite se. Pa dajte već jednom dajte glas onoj osobi koja će zaista Hrvatsku predstavljati sa ponosom. Dajte glas onoj osobi koju Isus i Gospa podržavaju i žele, žele vidjeti kako upravlja svojim narodom s poštovanjem ljubavlji u vjeri. I molite za tu osobu. Dalje od ovoga neću ići, sve ostalo je na vama. Ovo su kao uvijek bili vijesti dana plus vjerski savjeti. Savjeti. Molite se Duhu Svetom za vodstvo, za otkrivanje istine i za sve vaše životne odluke. Da zaista dođe na vlast onaj koji ljubi Boga, riječima i dijelima. I molite za čitav svijet, za sva srca ljudi, da to napokon spoznaju. Amen.